Đurković, još jednom dobar dan došli. Prvi par je već krenuo, Klemensa, Calderera i Đurkovića. Dakle, idu u tri driftove, najbolje kvalificirati protiv najloših, a drugi protiv pete, tako dalje. Uglavnom prvi par nastazi bez nekih velikih izrađenja, ali sad Caldera biće daleko ispred Neopamila Đurkovića, je presnala izjava. Za one koji su prvi put znamo riješiti tješno po pravilima, dakle prvo jedan vozi naprijed, vodi, drugi ga prati, nakon toga zamijene mjesta, maksimalan broj bodova sad je 10 krugova, znači koji se dijeli na dva vozača, dakle rezultat ili 10-0 ili 9-1 ili 8-2 i tako dalje. U svakom slučaju krenuo je drugi krug, Đurković naprijed, Calder sada prati. Đurković dosta kasna inicijacija, naravno bez nekog šoka. Calder je stvarno bilo jako blizu, malo je preše stvoriti sada na ako se dogodi što je rijetko, ali nije nemoguće da neko ne stigne vozača ispred sebe, to je automatski naravno 10 godina i također kvalifikacijama spin-out eventualni je također blagodava, uglavnom evo je u samoj naučnici. I Calder praktički izgura Đurkovića van. I evo ga van staze Đurković, prošlo je s manjim kontaktom bez većih problema. Kakva završnica spektakularna sada, pazio je cijelim putem Calder da uspijeva održati minimalnu distancu, ali opet da ne dođe do kontakta i u samom kraju vidjeli ste zašto su doslovno vrata uz vrata vana. Đurković je došao tamo na travi pored. Nadam se samo da nije došlo do nekih oštećenja na vozilima kako bi mogli nastaviti dečki dalje, ali ovo je bilo nego spektakularno, dakle prvi par. Napred do prve vožnje, Jaković je prati, Jaković sad veliki prvi za Berdeka. Obojica gotovo identično je prvi samo i jako dobro. Bravo momci, do toga kraja krenuli su i prikiše Berdek Jakovića pristojno, svaka čast na vrata uz vrata na prvom zavoju, ali za Boršeka i Azejica, Sierra protiv E36. Boršek napred, Azejica prati. Ujednačeno nekako je prvi dio, Boršek vozi jako dobro. Azejica sa grešaka, gotovo kao na kvalifikacijama vozi. Azejica ne prilično smanjio kursu kako bi se približio po Boršeku i misle će ga to koštati bodova. Odpratiti bez greške i mislim da ima prolazaka zagarantirana, makar naravno na driftu ništa nije riješeno do zadnjeg zavoja. Konzervativno prati kod Boršeka, ne približava se previše se ne malo. Nismo očekivali i kao što smo rekli malo prije, dakle do zadnjeg zavoja nije riješeno. Ruk je prošao, veteran se izvrtio, nevjerovatno.
Bilo ga na startu prvi, kreće Ilić napred, Kovačević prvi. Mislim da ovdje ogromna prednost ide Iliću nakon ove vožnje. Sada Kovačević će se stvarno morati potruditi sada u drugom krugu kad naravno zamijena mjesta. I krenuli su sada Kovačević napred. Ilić bi to trebao pratiti bez nekih većih grešaka i mislim da će biti zavrti Kovačević sada nema ništa prati ga Maras u E36. I sad je malo bolje inicijacije imao Maras od Mlakara, ali Mlakar odmiče daleko ispred. Bolje izlazak imali se Bilogradija, staze Mlakara. Mlakara sam uvjereno i sad radi veliku grešku Mlakara, imao je dobro vodstvo, međutim praktično se poravnao raznih gume, izgubio putanju ovdje na ulazku ovaj veliki zadnji zavoj. Sad Maras puno bolje vozio ovaj prvi zavoj nego prošlu vožnju, ispreda, popravio se, malo povećao taj pressing, sad izavio se smanjili putanju. Dobro, ovdje imamo uspno ipak puti Mlakara. Malo sad i greška velika na istom mjestu za Mlakara, nevjerovatno. Na potpuno istom mjestu radi Mlakar kapitalnu grešku. Maras izlazi sa staze i to je prolazak za Marasa. M5 P8, pardon, M5 P8. E36 je tu pak, krivo sam rekao, pardon. Sada naprijed pogađa, kreće u pratnju. Dosta kasna inicijacija, jedan i drugi sada sada nema što izgubiti. Pogađa se baš ne.
Mišković, kako se meni njih. Malo kasnije sad inicijacija za Miškovića. Prva runda, Fuller napred, Hodaka prati. I velika greška za Hodaka odmah na inicijaciji. Odmah na startu. A vidimo sada kako će Fuller dobiti do kraja, tu je sa 10-0. Bez greške, što bi trebalo. Prekrasna vožnja za Flokija, ovdje je 10-0 sve jasno, ali nije sve gotovo jer sada drugi krug Hodaka ide napred, Fuller ga mora pratiti iza. Ovdje je Hodaka, Fuller kreće u pratnju, ležero s pol gasa, gleda. Jedan showrun, dobro. Calder je danas ovdje kvalificiran sa 25 bodova, dakle podijelio prvo mjesto na najboljem krugu sa Fullerom, a gdje ćemo ga sada protiv Jankovića. I Janković se prilijepio, ne pušta Jankovića laberama već u prvom dijelu staze. Calder je sada malo raznosio Janković. Fenomenalna borba. I sada Calder, veliki pressing. Odlaze njove samo, jede se njih dvojica. Janković sada nosi izbaciti Calderera. Može! Janković ide dalje! Erik Janković! Nevjerojatna borba! Ne završnica! Erik Janković izbacuje jednog od najvećih favorita, Clemensa Calderera. Da vidimo šta kaže. Križan znači malo veći kuda sad ima Ilića. I zbog putanje nije bila savršena vožnja, ali bolja od Zejcove, po mom mišljenju. I sada Zejc kreće napred. Može voziti bolju lead rana od
čekamo bez veze. Maras s dizelom sada veliko na sredini staze, ovdje su suci vidjeli. Pogađa nam upravi neku kapitalnu grešku do kraja, mislim da ima sada ogromnu prednost ovdje. Dečko stvarno i koji rano pole je krenuo, viš koji su kratki. Zavrtio na ovom izlasku svaka budala. Ide Višković sada pristojno i drži se. Nešto veći kut. Teško. Obojica su prošle godine imali bolje lead ranove nego ove prateće vođe i sada je velika greška za Zeca, nevjerojatno odmah na startu. Ivanića sad treba odvoziti bez teško stari. Greške do kraja i već je tu slušao greška. Ne znam je mu to dosta za prolazak uopće.
znam, pošto smo rekli već nekoliko puta, stvarno evo jedno od čudnijih twin drift finala uopće. Pa da vidimo spektakularni drugi run. I sad Jurić tomu pretiše. Ali opet greška isto mjesto. Mora odvoziti. I krenuli su Pogačar i Viškovića. Višković je žestoko napada sada, Pogačar vozi prekrasno, Višković se trudi iza, napraviti što neki presing može, već je na samom konjaru. Izgubio, ali je bilo stvarno svaka čast za borbenost. Da vidimo sad da je Viškovićeva link rana. Malo se ne može pustiti previše za Viškovića danas. Vrhunska vožnja Viškovića i Pogačara, prekrasno. I napred Draža prati. Skoro se zaljepio vrata, malo je izgubio put od Evo Draža, Janković više manje napred za svoju ruku. To je sad neslužbeno što ja kažem. Sreća napred, Jankovića prati. Malo korekcije jedan i drugi, a Jankoviću malo presinga i sada još vrlo blizu.
jednostavno raspoložena, riječ o Frančanek svojih dana, već ovdje na kraju prvog zavoja, dosta povećava taj sjajna ova druga vožnja, baš ni jednom ni drugom, a i veliki predsjednik Jakovića, kada smo rekli da svoje njegove na driftovima, to znači da prekrasna pobjeda velikog puta. I kako je Riku Jaković potpuno za njega, također da vrlo da se može to Evo se podređalo Jakoviću, ne popušta nešto reći puta kod podređala Jaković, ipak kada koliko zloka. Znači totalno mu je na zadnjem kraju i prekrasna vožnja. I treba je drugi dana, Erika napred, Aleš oprati. I sad je Aleš pritisnuo. Da, najagresivnija njegova mazna vožnja prati do sada u ovih priprikljima danas ovdje. Čas, bravo, bravo. Evo je druga vožnja, naravno opet do sada pogađa napred, Jaković prati, da vidimo sad taj presinga koji mu je donio golove u prošlom krugu, hoće li ga poloviti? I tako je jako izgubio sad kut prije samog ulaska ovaj zadnji najveći zavoj. I krenuo je drugi razak, Jaković napred, sjećam ovdje. Ima malo prednost, ali ne mora to ništa značiti, da vidimo sad